Ja sam dirigent mjesne muzike iz Đenovića, Rejačić Branko, koja datira od 1919. godine, koja je ujedno i najmlađi orkestar u Crnoj Gori. Brojimo 46 članova, kojih je večeras ovdje bilo 35, tako da napravili smo jedan fin koncert i jedan pravi štimung za naše slušalce. Nismo prvi put, ovo je već treći, već ovo ulazi u tradicionalne naše koncertne ljetnje. I naravno i zimi uvijek imamo puno nastupa, što defilea, što koncerata. Porto Novi je tu odmah pored naše kuće i saradnja je uvijek na nivou. A za ubuduće što više rada, što više podmlatka, što više novog materijala, novog repertoara i da se lijepo zabavljamo. Pa večeras je bilo najviše minimalno tradicionalnog našeg zvuka, najviše stranog zvuka sa Metallicom, Deep Purplom i malo rock'n'rolla.